Zbog zabrane korištenja klorprofama kao zaštite od klijanja krumpira u skladištu, poljoprivredni proizvođači našli su se u nezavidnoj situaciji jer se u kratkom roku stvorila potreba za izgradnjom novih, tehnički naprednijih i bitno skupljih skladišta. 7 OPG-ova iz općine Belica udružilo se stoga u proizvođačku organizaciju Agrobela, zajedno su osmislili i realizirali projekt izgradnje specijaliziranog skladišta za hlađenje krumpira. Mi imamo doma skladišta koje više nisu mogućnosti skladištenja ta krumpira kako se zahtjeva sad po našim novim standardima. Ovo nam pomaže, računamo da smo tu imali proizvod, do 5. mjeseca se može tu čuvati krumpir, znači praktički skoro cijele godine moramo osamljevati tržište. Izgradnja ovog modernog skladišta veličine 2200 četvornih metara započela je lani u travnju. Vrijednost investicije je 15 milijuna kuna, od čega su 7,4 milijuna kuna bespovratna sredstva odobrena iz programa ruralnog razvoja. Preostali iznos osigurali su poljoprivrednici putem kredita. Skladište je cirka 3600 tona, 4 komore po 900 tona, predprostor gdje su pakirnica, manipulativni prostor, imamo kancelarije i dolje su tuš kabine, WC i kuhinja, čajna, garderoba. Zeleno svjetlo, to smo ograđivali jer krumpir ne reagira na to svjetlost. Znači, krumpir ako dođe na svjetlo, on ili pozeleni i probudi se, ima klice, ona počne, one klice se mu jednostavno aktivira se, a novo svjetlo ne reagira. Toga, ajmo reći, uspavlje, ne prepoznaje tu boju. Skladište je otvorila ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Možemo doista reći da je ovo jedan pravi primjer zajedničkog rada proizvođača Ministarstva poljoprivrede, pri čemu proizvođače uvijek treba staviti u fokus, na njima i rizik i najveći napor. Mi smo objavili, čini mi se, u srpnju 2020. nakon prilično intenzivnog rada i programiranja nekih promjena koje smo morali u cijelom programu ruralnog razvoja izvesti, natječaj vrijedan 115 milijuna kuna, to je bila naša procjena da će nam otprilike toliko trebati. Na kraju smo podržali 26 projekata vrijednih 102 milijuna kuna što se tiče potpore, mnogo vrijednijih što se tiče investicije. Ovo je jedan od najboljih primjera. Unatoč svim teškoćama koje prate poljoprivrednu proizvodnju, cijena krumpira za sad nije znatno rasla. Nakon prirodnih nepogoda pred međimurskim proizvođačima krumpira novi je izazov. Sve veći troškovi energenata u novom skladištu. Do sad nismo koristili toliko struje kaj se toga tiče. A sad je to sve bazirano na tim velikim čilerima koji to hlade. A budući da evo ta globalna kriza došla kaj se tiče i goriva i energenata, da je sve poskupilo, kako je to završilo, ne znam. To moramo razmišljati ili o solarima ili o nečem drugom. Ovo neće biti izdrživo, jer do sada recimo smo imali projekciju nekom godišnju 70 do 100 tisuća kuna potrošnje energije, a po ovom bi možda došli do pola milijuna kuna, to je velika razlika. To bi se onda moralo odraziti na cijeni krumpira, to našim potrošačima, to niti nama to nije sjajno, kamoli njima. U novom vladinom paketu predviđene su i mjere pomoći poljoprivrednicima. Otprilike će natječaj biti 1,240 milijuna kuna, treba reći da je taj izvanredna mjera koja se financira iz programa, dakle ne dodatnim sad sredstvima iz državnog proračuna, omogućena doista na inicijativu i na službeni prijedlog Hrvatske još u travnju, koji je dobio podršku 13 drugih zemalja. Također pomoći ćemo prehrambenoj industriji, to je zaključak vlade koja se suočava sa posljedicama visoko rasta cijena energenata. Na kraju isto tako zaključkom smo rekli da ćemo pomoći proizvođačima u onim sektorima koji trpe i koji će trpjeti posljedice od suše zbog pada prinosa. Kako je istaknula ministrica Vučković, u Međimurskoj županiji ugovoreni su projekti i potpore iz programa ruralnog razvoja vrijedni 662 milijuna kuna. Na natječaj će se, najavio je župan Matija Posavec, prijaviti projekt izgradnje regionalnog distributivnog centra za voće i povrće.
Potencijal poljoprivredne proizvodnje samo u voću, u povrću u Međimurju je 27.800 tona i tu smo među vodećim županijama u Hrvatskoj. Treba reći da se u Međimurju proizvodi preko 70% krumpira za potrebe hrvatskog tržišta, preko 60% jabuka. Prema tome naši poljoprivrednici dosta daju tu jednu dodanu vrijednost. Nama je stalo da poljoprivredna proizvodnja bude održiva, da bude kvalitetna i to podrazumijeva izgradnju ovakvih hladnjača, pakirnica, ovakvih projekata i nama je želja da u budućnosti imamo i regionalni distributivni centar za voće i povrće kapaciteta 12.000 tona. Prijavit ćemo ga naravno na natječaj jer se radi o velikom projektu i na taj način ćemo imati jednu održivost poljoprivredne proizvodnje. Za distributivni centar koji će se nalaziti na području Donjeg Međimurja u izradi je projektna dokumentacija kako bi se najkasnije u proljeće iduće godine projekt mogao prijaviti na dostupne fondove.